Evo, gospođa Tomašić, zašto Škoro? Pa zato što od svih kandidata njemu vjerujem najviše. Ovo dvoje prvi su već pokazali, dokazali što mogu, što ne mogu. Naravno, već više ne mogu nego što mogu. Škoro ima jedan životno iskustvo. Škoro je dokazao i pokazao da njemu politika ne treba, da on može bez politike jako lijepo živjeti. Znači, ako je čovjek sve to stavio sa strane i želi promjene, želi nešto napraviti, pa idemo mu pomoći da do ti promjene i dođe. A po čemu je on bolji? Pa zato što on nije trebao nikoga, on je dakle stvorio sam sebe, glazbenik je, znanstvenik je, znači školovan čovjek, narodni čovjek, razumije hrvatskog čovjeka i vjerujem da neće slušati ni Washington, ni Brisel, ni Strasbourg.